Federalni ministar energetike, industrije i rudarstva jasno je poručio da predloženo povećanje cijene plina za više od 31% ne dolazi u obzir. Takav odgovor je još i prije nove godine dostavljen BH Gasu. Taj dopis smo uputili i Ministarstvu federalnom trgovini, na osnovu čega će oni vjerovatno predložiti vladi federacije eventualno povećanje od 3 do 5% ili će vratiti ponovo naše ministarstvo, odnosno Ministarstvo energetike, rudarstva i industrije, da razmotri i predloži konkretnu mjeru. Dakle, u ovom trenutku 3 do 5% je neka opcija koja bi mogla ići u nekom narednom periodu, a 31,3% nikako. No iz kompanije BH Gas insistiraju na poskupljenju plina. Tvrde, razlog je trend povećanja cijene ruskog plina unazad 3 godine, što je, kako navode, dovelo do enormnih gubitaka i zaduženja koja od nove godine dnevno dosežu i do 80.000 maraka. BH Gas je prateći kretanje cijene zadnje 2 godine, pratit ću da li može određena poslovanja istrpiti, može, jednostavno došao je period kada ne može više istrpiti svog poslovanja. Upoznali smo nadzorni odbor koji to jednoglasno prihvatio, shvatio čemu se radi i poslao je taj dopis resornom ministarstvu u daljnju proceduru da se odobri povećanje cijene. Neminovno je da bi s većom cijenom plina uslijedilo i poskupljenje grijanja. Sve kotlovnice kao osnovni energent za proizvodnju toplotne energije koriste upravo prirodni gas. Posljedice bi moglo osjetiti više od 53.000 domaćinstava. S obzirom na to, sasvim je logično da svaka promjena cijene prirodnog gasa kao osnovnog energenta za proizvodnju toplotne energije istovremeno iziskuje usklađivanje naše cijene s tom novom cijenom energenta, odnosno korekciju cijene centralnog grijanja. Dok se vodi borba oko novih poskupljenja i u kojim procentima će ona iznositi, jasno je da će nakon poskupljenja osnovnog energenta uslijediti brojna lančana poskupljenja. Ono što mene brine, to je što ljudi odlaze iz ove države, produktivnost ne raste, nemamo mi tako izražen rast industrijske proizvodnje kako se priča, jel ko će to postići, nemamo ulaganje u istraživanje i razvoj, a imamo sve veće namete i sve veće cijene. I naravno da to dovede do pada kupovne moći i onda uvijek se vraćamo na početak. Ko će otplaćivati kredite, ko će hraniti ovu državu, ko javnu administraciju ovoliku. A upravo postoje tvrdnje da BH Gas diže cijenu plina zbog dugova, uzrokovanih prije svega lošim rukovođenjem i propalim projektima. Sve to bi moglo pasti na leđa građana. Znate, sad će to fin odmah da se počnu dalje gumer ložiti, cipele i sve ostalo što će popraviti zdravstveno stanje, jer će i zrak se popraviti valjda u gradu. Je li to cilj? Vjerovatno. Ovo što rade s ovog naroda je strašno, strašno. I ovako ljudi jedva izlaze na kraj. Nemam riječi. Ja mislim da će sad iza toga slijediti sve, jer to je lančano, to je vezano. Građanima je svakako teško preživljavati, ali kod nas ove najave svih poskupljenja komunalnih usluga jednostavno nemaju, po mom dubokom ubeđenju, nikakve veze sa realnim kretanjima na tržištu. Kad su u pitanju sniženja cijena nafte na svjetskom tržištu i svugdje kod nas stoji cijena, kad su u pitanju poskupljenja idu i brže od svjetskih, tako i sa plinom. Da li će i kada doći do najavljenih poskupljenja plina i koliko će ona iznositi, bit će poznato nakon što resorno ministarstvo i vlada federacije donesu odluku. No kakva god ona bila, građani će, barem oni koji još uvijek žive u ovoj državi, suočavati se sa novim brigama.